Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate još jedno izdanje Sprint specijala. Kao i uvijek krećemo s nogometom. Jučer je odigran prvi susret četvrtfinala kupa između Širokog i Željezničara. Slavili su gosti 1-0. Uzvrat se igra za 7 dana na Grbavici, a već u polufinale su prošli Sloboda, Krupa i Zvijezda 0-9. Pogledat ćemo najvažniji trenutak s jučerašnje utakmice, a to je gol Šabanađovića i izjave trenera. Kao što ste rekli, veoma važna pobjeda za moju ekipu. Nismo mi mnogo puta ovdje pobjeđivali Široki Brijeg, a i danas smo igrali protiv izvanredne ekipe. Zaista, bilo je to jedno taktičko nadmudrivanje sa puno trke, puno borbenosti. Prvo povrijeme imala je ekipa Širokog Brijega malu dominaciju, međutim nismo stvorili neke ozbiljnije prilike. Kako je utakmica bližila se kraju, bili smo sve opasnije, čekali svoje prilike. I možda na kraju smo mogli postići još neki pogodak. Ali ovako je dobro, ovo je samo prvo poluvrijeme. Znamo da nas čeka jako, jako teška utakmica i u revanšu u Sarajevu. Međutim, sigurno je da sam sretan zbog ove pobjede i zbog nastavka našeg niza. Čestitam kolegi Sabliću i vidimo se ubrzo u novom duelu. Pa je, ovoga. Prvo bi čestitao kolegi na pobjedi. Smatram da je utakmica bila kvalitetna s obe strane. Dosta dinamična. Mi jesmo imali taj posjed, pritisak, sve kao što smo se i dogovorili po pitanju plana igre. Stvarali i donosili loptu u zadnju trećinu igrališta Željezničara, međutim, u zadnjoj trećini falilo je odlučnosti. Nekoliko puta odgađali udarce put gola, otvorene. Nešto promašili, nešto koncentracije, nešto kvaliteta, nismo uspjeli zabiti. Oni su to kvalitetno sačekali i slažem se. Pred kraj utakmice su se dizali, postali sve opasniji i zabljeno taj zgoditak. Smatram da nije još ništa izgubljeno i da u uzvratu imamo mi snage i da ćemo pokušati dati sve o sebe, da okrenemo taj rezultat i probamo proći u polufinale kupa. Sada ćemo pogledati stanje na ljestvici u nogometnoj Premier ligi i parove koji nas očekuju. Susreti zadnjeg kola prije zimske pauze bit će odigrani od subote do ponedjeljka. Derbi se igra u Širokom Brijegu i to u nedjelju. Biće to još jedan dvoboj Širokog Brijega i Željezničara, druga od tri utakmice koje će ova dva kluba odigrati u samo tjedan dana. U subotu se sastaju u Sarajevu istoimeni klub i Borac, u Krupi na Vrbasu Krupa dočekuje Gošk, a u Mostaru Zrinski ne bi trebao imati većih problema protiv Viteza. U nedjelju pored derbija igra se utakmica između Radnika i ekipe Mladosti, a zadnji je susret na rasporedu u ponedjeljak u Tuzli, Sloboda dočekuje Čelik. Po 35 bodova na vrhu ljestvice imaju prvi Široki Brijeg i drugi Željezničar. Tu je odmah i Zrinski s bodom manje. Četvrto Sarajevo ima 29, toliko ima i peta Krupa. Šesta Mladost i sedmi Radnik imaju po 23 boda. Osmi Borac ima 21, po 13 su skupili Sloboda i Gošk, 11. Čelik ima 10, a zadnji 12. Vitez 7 bodova. Vidjeli smo, Zrinski dočekuje posljednjeg Viteza i sve osim pobjede bilo bi veliko razočarenje za plemiće. Svima je jasno da Zrinski ovaj susret ulazi kao veliki favorit protiv posljednje ekipe Viteza, no to treba pokazati na terenu. Upozorio je svoj momčad Blaž Slišković na nekoliko brzih igrača Viteza, posebno bivšeg plemića Ivana Peku. Objektivno da kažem, očekujemo 3 boda. Tako smo se spremali cijeli tjedan. Mislim da smo u utakmici sa Slobodom pokazali tu volju i želju od prve minute da dobijemo tu utakmicu. Vjerujem da ćemo tako ući i u utakmicu sa Vitezom. Naravno i Vitezu su potrebni prijeko bodovi. Pokušat će da eventualno nas iznenade. Ali mislim da smo u ovome trenutku mnogo kvalitetnija ekipa i da uopće pobjeda ne bi trebala da dođe u pitanje.
Manje probleme imaju Filipović i Jamak, ali bi i oni trebali biti u sastavu za sutrašnju utakmicu. Slišković je kazao kako neće previše mijenjati u odnosu na susret sa Slobodom. Osjećaju određene bolove Jamak u predjelu prednjeg butnog mišića, a Filipović od udarca u utakmici sa uzglob dole sa Slobodom. Filipović je relativno odradio sve treninge kako treba, dok je Jamak propustio zadnji trening koji smo radili, koji je bio dosta intenzivan. Nismo željeli riskirati, pa ćemo danas vidjeti kako je njegovo stanje. Zrinski je trenutno treća ekipa u prvenstvu, no do kraja jesenskog dijela imaju lakši raspored od Širokog i Željezničara. Još dvije utakmice su ostale do pauze. Gledamo prije svega sebe i da ostvarimo dvije pobjede sa 6 bodova, sigurno kažem, smo tu u najmanju ruku drugi. I mislim da, s obzirom u kakvu smo krizu upali i imali jedan period zaista crni od 4-5 utakmica gdje smo propustili mnogo bodova, opet mislim da to nije neka bodovna velika razlika, da se na proljeće ne bismo upleli ponovo u trku za prvo mjesto. Susret Zrinski Vitez igra se sutra od 14 sati na stadionu pod Bijelim Brijegom. Košarkaška Liga 11 nastavlja se ovog vikenda, igraće se 7. kolo. Sedmo kolo Košarkaške Lige 11 obilježit će hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog, koji se igra u subotu u Mostaru 20 sati. Kakan je veliki favorit u susretu u kojem dočekuju Bošnjak. Mladost je u Mrkonjić gradu, domaćin Bosni, a još se sastaju Radnik Vogošća i Spar Sloboda. Slobodna je ekipa Studenta. Ljestvicu i dalje predvodi jedina neporažena ekipa Zrinskog. Na drugom mjestu izbila je Bosna, ali su odigrali 6 susreta. Treće i četvrto mjesto pripadaju Sparsima i Kaknju, slijede ekipe s 8 bodova, 5. Sloboda, 6. Široki, 7. Mladost i 8. Student. Radnik iz Bijeljine je na 9. poziciji s omjerom 2 pobjede i 3 poraza, Vogošća ima samo jednu pobjedu, dok je posljednja momčad Bošnjaka bez jedne pobjede. Vidjeli smo, igra se hercegovački derbi, nadamo se dobroj košarci, a u Zrinskom se nadaju i nastavku pozitivnog niza. Košarkaši Zrinskog doživjeli su još jedan gostujući poraz u regionalnoj ABA 2 ligi, ovog puta protiv ekipe Vršca. Kapetan Princ kratko se osvrnuo na ovaj susret. Sve ono što smo se dogovorili u slačionici prije utakmice, sad to ono zvučalo, stvarno smo sve to prenijeli na parket i odlično otvorili utakmicu, imali 10 razlike. Znali smo kakva su oni ekipa, kako igraju mladi poletni, agresija, ta gonjanje, cijelu utakmicu po cijelom terenu. Super smo otvorili, poslije smo imali neki malo pad, ne znam, i previše za dobiti utakmicu i biti ravnopravan, previše tehničkih grešaka, izgubljenih lopti, i tu smo pali i evo na kraju smo opet imali priliku na minus 5 razlike i loptu, minut i pol do kraja, gdje smo izgubili loptu i opet napravili tehničku grešku i primili tricu i tu je bilo sve gotovo. Mislim, evo koji sad ove sve utakmice ABA 2 lige na strani, što smo gubili i ovu smo utakmicu imali svoju priliku, svoju šansu. Nismo je iskoristili, idemo dalje, ali evo pokazali smo da imamo kvalitet, da se sa svima možemo ravnopravno nositi u toj ligi. Evo to nas, zbog toga nam je drago, evo što se tiče poraza, probati na nekom drugom terenu ostvariti prvu pobjedu u ABA 2 ligi. Hercegovački derbi trebao bi donijeti sjajnu predstavu. Košarkaši Zrinskog ulaze kao favoriti ovaj susret. Prednost je sigurno iskustvo Promića, no i Široki želi do pobjede u Mostaru. Nije tajna da nam ova utakmica dolazi u malo nezgodno vremenu. Između u sredini ova dva najveća putovanja što imamo u ABA ligi. Tako da evo, poslije utakmice s Vršcom odradili smo već 2 treninga u kojoj se igrači malo rekuperirali. I nadam se da ćemo sutra odigrati jednu dobru utakmicu. Trebamo ući 100% u nju. Isto tako, svaki put kad do sad nismo ušli u utakmicu 100%, imali smo problema. Položaj na tablici sugerira da su mi u utakmici favoriti i mi ne bježimo od toga, međutim favoriti ne dobijaju uvijek. Imamo odlično otvaranje sezone, znamo kakva su oni ekipa, šta nas čeka. Jedna je energija, igraju s velikom energijom, tu je njihova naravno prednost, neka mladost i energija, agresija, a isto tako im je manjak možda neko neiskustvo.
Mi ćemo dati sve od sebe, odgovoriti na tu njihovu igru, znamo kako šta treba. Pripremali smo se i nadam se na kraju ostati i poslije ove utakmice neporaženi. Košarkaška publika polako se vraća u dvoranu na Bijeli Brijeg. Iz kluba su pozvali da im budu dodatna podrška u hercegovačkom Okrešalju. Odmah bih evo i ovom prigodom iskoristio da i pozovem publiku sutra, znači u 20 sati dvorana Bijeli Brijeg, da dođu u što većem broju da nas podrže. Mislim da smo to dosadašnjim igrama i zaslužili. Još jednom bih također pozvao sve da sutra dođu u dvoranu u 8 sati i da podrže Zrinski. Susret sedmog kola košarkaške lige 11 između Zrinskog i Širokog igra se sutra u 20 sati u dvorani na Bijelom Brijegu. Zanimljivi susreti nas očekuju u novom kolu rukometne premije lige za muškarce, pa pogledajmo. Deseto kolo nam donosi dva derbija. Prvo plasirana momčad iz Viđača gostuje kod Vogošće, a u Mostaru Zrinski u subotu od 17:30 dočekuje Visočku Bosnu. Borac je u Banja Luci domaćin ekipi Sloge, a još se sastaju Maglaj Konjuh, Derventa Bosna i Slavija Kakalj. Unatoč porazu u posljednjem kolu ljestvicu i dalje predvodi Izviđač s 24 boda, slijedi Vogoša s 21, a 18 je skupio Borac na trećoj poziciji. Četvrti je Zrinski, a peta ekipa Konjuha s 15 bodova. 13 ima Sloga, po 12 Bosna Visoko i Maglaj. Devetoplasirana Derventa ima 8 bodova, Goražde je skupilo 7, a 11. Slavija 6. Sarajevska Bosna i Kakalj na posljednjim pozicijama skupili su samo po 4 boda. Nakon pobjede nad Izviđačem, Zrinski želi do novih bodova i to na svom parketu. Nakon nešto loših rezultata uslijedile su sjajne igre u svim natjecanjima. Zrinski je došao do 6 pobjeda, u subotu traže i 7. zastupnu. Nakon pobjede u Ljubuškom nad Izviđačom ekipa je dobila na samopouzdanju. Trener Medić je osvrnuo se kratko na posljednju pobjedu. Dogodilo se to da smo mi pokazali kvalitetu koju stvarno imamo. I cijeli tjedan priprema za utakmicu u Ljubuškom je bila takva kakva je bila. Vidjelo se na igračima da oni vjeruju da mogu pobijediti. I kad je tako, onda nema problema nikakve. Bosna se nalazi na omjeru 4 pobjede i 4 poraza. U Zrinskom su svjesni da ih očekuje teška utakmica, ali svoju publiku žele obradovati novom pobjedom. Potrudit ćemo se nastaviti naš niz, bit će to teško, ali opet protivnike, iako ga ja ne znam, tek je došao u godinu, tako da potrudit ćemo se da ostvarimo zadani cilj. Bosna je dobra ekipa, ekipa koja je dobro složena, ekipa koja ima sređenu situaciju u klubu, ekipa koja ima dobrog trenera, ekipa koja trenira dobro, ekipa koja je i ovo što je izgubila je sve nešto na knap. Znači, u Banja Luci jedan razlik je, u Goraždu jedan razlik je, ne znam još sad na pamet točno što znači da ćemo mi morat maksimalno mobilizirati sve. Od discipline, od odgovornosti, od maksimalnog angažmana da bi rezultat bio onakav kakav želimo. Mostarci se mogu pohvaliti kako imaju juniorskog reprezentativca Hrvatske. Nakon kadeta priliku da zaigra za juniore dobio je Filip Vistorop. Mnogi rukometni stručnjaci mišljenja su kako će zaigrati za seniorsku reprezentaciju. Drago mi je što me izbornik i koordinator Zdravko Zovko pozvao u juniorsku reprezentaciju, stvarno sam mu zahvalan i za taj čitav rad tamo u reprezentaciji. Ljubitelji rukometa u Mostaru prepoznali su projekt kluba u kojem su većina igrača iz rukometne škole. Filip Vistorop ih je pozvao da i u subotu budu dodatna podrška. Navijači su uvijek su bili naš vjetar u leđa i očekujemo da će ovu utakmicu biti ispunjena dvorana i da će biti također jedan od naših motiva da odigramo ovu utakmicu kako treba. Zrinski će u osmini finala Challenge Kupa igrati protiv ekipe iz Krasnodara u veljači sljedeće godine, no o tome trenutno ne razmišljaju. Prioritet je susret u subotu od 17:30 kada u dvoranu na Bijeli Brijeg stiže Bosna. I rukometašice će na parketu ovog vikenda, kod njih se igra 11. kola.
Rukometašice Gruda žele nastaviti pozitivan niz u Mostaru gdje ih očekuje ekipa Katarine u nedjelju od 17 sati. U isto vrijeme igra se susret Iliđa Hadžići. U subotu su na rasporedu 4 susreta, od 17 sati na teren će Bihać i Mira iz Prijedora, od 19 sati 2 susreta Kozarska Dubica domaćin je Goraždu, a Jedinstvo ekipi iz Viđača. U 20 sati Neretva je domaćin Krivaj. Jesensku titulu osigurala je ekipa Gruda s 30 bodova, slijede Jedinstvo i Krivaja s 22. Po 21 imaju Goražde i Dubica, a šesta ekipa iz Viđača ima 18 bodova. Sedma je Mira iz Prijedora skupila 12 bodova, po 9 imaju Hadžići i Liđa. Deseta Katarina ima 6 bodova, a pretposljednja ekipa Bihaća i posljednja Neretva po 4. Dragi gledatelji, bilo bi to sve za večeras. Mi se naravno vidimo ponovo u ponedjeljak u 20 sati kada je na redu emisija Sprint. Do tada, lijep pozdrav!